U povodu jučer objavljene video snimke govora predsjednika Mesića, koja je navodno nastala negdje u inozemstvu početkom 90-ih, a u kojem se u istom kontekstu spominje i osnivanje NDH i antifašistička pobjeda u Drugom svjetskom ratu, predsjednik Mesić obratio se javnosti. Njegovo obraćanje u cijelosti prenosimo nakon Dnevnika. Evo sada najvažnijih naglasaka. Za one koji je nisu čuli, reći ću, a za one koji su sinoć čuli, ponovit ću. U tome vrlo kratkom insertu, ponovo kažem, navodno autentičnome, ja iznosim stavove koje se može shvatiti kao proustaške u smislu da dolazak ustaša na vlast ocjenjujem kao pobjedu Hrvata. I još rekao sam kako se Hrvati nikome ni zašto nemaju ispričavati i u tome sam kontekstu spomenuo Jasenovac. Krajnje jasno reći ću dvije stvari. Prvo, ja se ni uz najbolju volju takvoga govora ne mogu sjetiti. I drugo, ne isključuje mogućnost da sam u vrijeme kada je Hrvatska bila suočena s agresivnim Miloševićevim velikosrpstvom, ponesen i raspoloženjem što je tada vladalo u hrvatskome vodstvu, a koje se na mnogo načina manifestiralo i u javnosti. Mogao izreći nešto poput onoga što je prikazano u tih sinoć viđenih 30 sekundi. Dakle, još jednom, ne isključuje mogućnost da sam u ono vrijeme, pri tome imam na umu povijesni kontekst, doista tako nešto i rekao. Ako sam rekao, bio je to taktički ustupak, pogrešan i promašen. Onima koji su Hrvate u otporu velikosrpskoj politici i četništvu, kao njezinome osloncu, nastojali mobilizirati na koketiranju s ustaštvom. Upravo takvu sam politiku kasnije ne jednom javno osudio. Posljednji puta prije 3 tjedna u Jasenovcu. Riječ je o perfidnome, ali krajnje prozirnome napadu na mene kao najistaknutijeg kreatora i protagonista nekih ključnih elemenata hrvatske politike, unutarnje i vanjske. Upravo tako, o napadu čak i više od toga, o podmetanju. Antifašizam sam smatrao i smatram jednim od nezaobilaznih kamena temeljaca na kojima počiva suvremena Hrvatska država. Ne kažem to samo zato što tako piše u našem Ustavu, nego prije svega zato što je to moje duboko uvjerenje, ljudsko i političko. Moja osuda ustaških zločina bila je iskrena, baš kao što je iskreno i moje beskompromisno traženje da se zločinci privedu pravdi, bez obzira na nacionalnost i funkcije, prijašnje i sadašnje. U tome kontekstu zagovarao sam i zagovaram i dalje punu suradnju s Međunarodnim sudom u Hagu. To je bilo moje stanovište u prošlosti, to je moje stanovište danas. I sada vam je ponuđeno 30 sekundi navodno autentične snimke. Načinjene ne zna se kada i ne zna se gdje. Snimke koju ne želimo osporavati jer postoji mogućnost da nije manipulirana, mada je očito istrgnuta iz konteksta. Ali mogu li riječi izgovorene u 30 sekundi, pa čak u jednome govoru, ma kako nepromišljene i neutemeljene bile, poništiti učinak bezbrojnih izjava i govora, a tijekom niza godina koji svi u svojoj cijelosti iskazuju nešto potpuno drugo. Ja znam da ne mogu, a i vi to znate.